Danas gledate novu Čakulu. Bilo je ljeto i more. Pila sam kavu i razgovarala s Alanom Hržicom. Danas jesmo, sutra nismo. Sve te maske, svi novci, svo bogatstvo, sve je prolazno. Iako nije njegova pjesma, iskustvo je njegovo. Bio je poznat, a vrlo mlad. Čitaj mi Susana, dušo, trebaš mi. Neka ovo ljeto prođe u mirisu ljubavi. Kako bi nam dobro bilo da me iskusio je što to znači kada te prepoznaju, kada te traže, kada dobro zarađuješ. Otkako se borim i protiv tebe i samog sebe, pa neću da me žališ više, niti da me zoveš. Jaka si, al mene spasit ne možeš. Uzmi svu svoju ljubav. Onda je jednostavno nestao. Prošle su i dvije zime, još ti ime spominjem. Nema bure ni oluje da ovu ljubav ubije. Sada idi, nek ti krene s nekim boljim od mene. Nek noćas dušu moju opiju violine. Ja trebam ljubav tvoju da me zadnji puta grije. I kao što je odjednom nestao ispod reflektora, tako se odjednom i pojavio. S istim glasom kao i prije. Poklonim tebi neku stvar, da vratim tvome oku onaj sjaj. Jer nekako nam ne ide, kao kocka leda ljubav topi se. A ne da ti tuga da se makneš, ne da ti ruka da me takneš, još u tebi tinja onaj strah. Samo ovaj put donio je sa sobom jedno novo iskustvo. Iskustvo ljubavi i iskustvo duboke i iskrene vjere. Cijeno neprocjenjiva, vatrena čežnjo moga spasenja, što u grudima si od ljubavi bujala, u smiraj ušla kad si se za nas prolila. Ti cijeno neprocjenjiva,
vatrena čežnjo moga spasenja. Što u grudima si jagače bi bujala, usmiraj ušla kad si se za nas prolila. Kriste, tvoja žeđ je neutažena, dok i zadnja duša bude lutala. Tvoje rane sjaje poput bisera, u njima je ljubav pobjeda. Dok na križu goriš kao buktinja, Otce tvoj mi srce ispunja. Ljubav koju za me goriš ti, i ja želim za svog brata gorjeti. O, ti cijeno neprocjenjiva, vatrena čežnjo moga spasenja, što u grudima si jagančevim bujala. Usmiraj ušla kad si se za nas prolila. Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca. Organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. Za zdrav san pobrinula se tvrtka Čaltek Sučio je proizvodnji linija madraca i jastuka Senso. Senso proizvodi zasnivaju se na kombinacijama različitih vrsta pjena bez žičanih pojačanja, a koje su iz vlastite Čalteks proizvodnje. Proizvodni program sastoji se od tri linije – kućni, hotelski i medicinski madraci. Tvrtka Čaltek svoje pjene izrađuje isključivo iz europskih sirovina, a medicinski tekstil uvozi se iz Njemačke. Vlastita proizvodnja pjena u kojoj se ne koriste jeftini materijali učinili su Senso proizvode trajnijim od drugih. Educirano osoblje pomoći će vam da pronađete pravi madrac za vaše potrebe. Zato ne zaboravite, zdrav san je najvažniji za zdrav život. Odaberite stoga najbolje. Odaberite Senso u Mostaru, Sarajevu, Vitezu, Bugojnu i u Dubravi u Zagrebu. Ili nazovite na mobitel 099-2254-541. Alan Hržica bio nekad jako poznat na vrhuncu, taman krenuo i nestao. Što se dogodilo? Dogodio se ono jednostavno nekakvo nezadovoljstvo tim svim poslom, glazbenim svijetom, estradom, kako to je izgledalo kad čovjek uđe malo dublje u taj posao. Zasićenje i moje obraćenje. Obratio sam se Bogu i počeo više prakticirati svoju vjeru, ušao dublje u to i to jednostavno je promijenilo moj dalje nastavak i tijek života. Sad bi dosta ljudi pitalo, čovjek živi među poznatima, među zvijezdama, slavan je, ima sve. I kako to sad može stvoriti prazninu?
nisam bio u toj mjeri toliko, ajmo reći, slavan. Bio sam na dobrom putu, bio sam jedan od perspektivnih mladih pjevača i glazbenika. Pa ja mislim da nam svima to slijedi, da je slava jako opasna za čovjeka koji nije izgrađen, koji nije zreo, i to se počelo uviđati i na meni, a vidjeli smo na masu drugih primjera, da jednostavno kad čovjek nije spreman za to nešto, kad ga počinju propoznavati, zvati svugdje gdje se dogodi nekakav novac, da često doživi neki svoj krah, pad, i da živi izvan svojih mogućnosti, izvan dosega onoga možda što on može pojmiti, i ne vidi neke opasnosti ispred sebe. Pa tako evo i ja sam ono skrenuo u jednom momentu i puno u noćni život, i dosta sam nekako isprazno živio, i to je samo u meni gomilalo jedno nezadovoljstvo, i čak sam u jednom momentu onako i doživio depresiju ozbiljnu. I to je bio vapaj da se nešto dogodi prelomno u mom životu, a pošto sam evo imao dvije prekrasne bake koje su mi pričale puno o vjeri, u meni odzvanjale su te neke riječi da moram se obratiti Gospodinu, Isusu Kristu, i tu je došlo do obraćenja. Ali do obraćenja ne dolazi tako lako. Je. Jer ima puno ljudi koji bi voljeli to doživjeti, ima puno ljudi koji uopće ne znaju što to znači, koji misle da je vjera kad ideš redovito u crkvu na misu. Mislim, vjera se ne može, po meni, kad ju čovjek živi istinski, ne može se glumiti. Znači, nešto se moralo dogoditi. To bi volio evo ispričati ljudima, da nije to da sam ja uzeo nekakav kalup nečega, neka špranca po kojoj će meni biti bolje ili lošije. Ja sam osjetio ljubav. Znači, za mene je vjera ljubav. Ja sam osjetio Božji dodir. Ja sam osjetio zaljubljenost. Ja sam se zaljubio. Znači, ja sam osjetio ljubav. Ja sam krenuo putem ljubavi. To se meni dogodilo. Meni se dogodilo to da je moje srce počelo slijediti istinu Boga. Postao sam sretan, postao sam se lijepo osjećati među tim ljudima. Molitva me je mijenjala. Uživao sam na misama. Ali kako se to dogodilo? Da. Ajmo nekakav recept ljudima. Jeste li molili za to? Da. Jeste li priželjkivali samo? Kako ste uspjeli doći do toga? Pa ja mislim da je puno toga se danas izmoli. Tu ste u pravu, i da je meni to netko izmolio. Da li, kažem opet, moje bake ili časne sestre koje sam poznavao, da li su to izmolili meni. Ja sam u jednoj korizmi napravio prvi puta, mislim da je to bila 31. godina, poštenu korizmu gdje sam se odrekao svih poroka, i rekao sam da idem ono u kost odraditi korizmu. I nakon 10-15 dana te korizme se dogodilo to da sam se ja rasplakao na misi, da su iz mene procurile sve rane moguće, da se otvorilo srce, i otišao sam doma iznenađen što mi se dogodilo. Nisam plačljiv neki tip, i to se dogodilo više puta u toj korizmi, i shvatio sam da me uzima ono Bog, i da želi promijeniti moj pravac života. I evo kažem, od tada su se toliko predivnih stvari dogodilo da bi bio malodušan i malovjeran kad bi rekao da je to bila, i nemoguće da je to bila moja kreacija, jer ja to ne bi tako znao postaviti. Recimo, svjedočim puno toga kako ljudi koji se stvarno predaju vjeri oslobađaju se i od nekih i psihičkih bolesti, ovisnosti, a za to je potrebno možda bilo i liječenje. Ne kažem da medicina ne treba imati svoj učinak, i itekako nam je potrebna, ali ima ljudi koji su prehodali sa Bogom i ozdravili od teških ovisnosti. Što kaže baš Don Ivan Filipović, recimo, iz Činakola, koji vodi zajednicu narkomana Činakola, se zadivio na nekim, recimo, nije ga iznenadilo, ima čovjek vjeru, ali iznenadio se na nekim slučajima kako su neki ljudi prošli ovisnosti. Tako da evo, Bog je velik, Bog je svemoguć, tako je promijenio moj život i nacrtao kako će Alan Hržica nastaviti dalje.
to pod križem tvojim sam sam, daleko od svijeta i zla. Tu blažiš mi bol i otklanjaš trak, to gledam te u suzama. Nisu pribili te čavli, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probilo te koplje, nego moj grijeh. Iako davno to je bilo, ti znao si me. Nisu pribili te čavli, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probilo te koplje, nego moj grijeh. Iako davno to je bilo, ti znao si me. Za tebe sloboda. Nisu pribili te čavli, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probilo te koplje, nego moj grijeh. Iako davno to je bilo, ti znao si me. Antipiros predstavlja vam Učilište za izobrazbu pomoraca. Organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. U jednom trenutku bilo žao kada ste napustili estradu. Bilo je vjerojatno i prijatelja i sav onaj način života gdje vas ljudi prepoznaju, dolaze u backstage, traže autogram. Ma nisam nikad bio, mislim, ne mogu reći da ti to ne imponira. Lijepo je to kad ti neko pohvali ono što radiš i sve, ali nije to meni bila hrana. Nekako sam od uvijek težio ljubavi. Ljubavi, a nje je sve manje bilo. Bilo je sve više trka za nekakvom ambicijom, za nekakvom
slavom, ti moraš biti to i to, ti moraš biti to. Što ako se ne dogodi to? Što ako neću biti to što planiramo? Što onda? Jer sam razočarao cijeli svijet. To je ono bilo meni jednostavno, više nisam htio imati taj pressing nad glavom, niti to. I tu sam osjetio ono da ono, Bog me voli kakav jesam, On me stvori ovako kakav jesam, sa mogućnostima koje jesu, talentima koji jesu tu i dovoljno da budem dobar i korektan, pravedan prema svijetu oko mene, da već uživam jednu ljubav. Tako da ono, opet manje je više, jel? Znači ono, mi svi trčimo za nečim velikim i gubimo ljubav. Što će ti ako si cijeli svijet osvojiš, a izgubio si ljubav, izgubio si radost u srcu? A ona se skriva baš ono u tim malim krugovima. Tu je od početka da bi čovjek mogao onda ići širiti nešto dalje. Tako da sam prvo zaista morao prvo sebe posložiti. Nešto sam preskočio u tom mom rastu, razvoju i morao sam se vratiti nazad i to sve sa Bogom sastaviti na pravi način. Kad ste počeli pjevati? Pa počeo sam pjevati vrlo rano, negdje sa 8-9 godina. Bio sam sramežljiv. Više sam volio svirati gitaru nego pjevati. Silili su me da pustim glas. Srame je bilo. A tko? Pa silila me mama najviše da pustim glas, da ja znam pjevati. Ja nisam vjerovao uopće da ja znam, da to dobro zvuči. Tako da evo, ono, tu sam se nekako počeo već sa 8-9 godina usmjeravati ka glazbi. Kad ste se okrenuli vjeri, kad ste se okrenuli Bogu, koliko ste promijenili život? Koliko zapravo svaki vjernik, ako je pravi vjernik, mora promijeniti život? Da. To je ono super pitanje, zato što još dan danas, ja sam 5 godina obraćen, s tim da sam tradicijski vjernik i svaku nedjelju idem na misu od kad znam za sebe. Jedini čak u obitelji sam od uvijek išao svake nedjelje na misu, ali ja sam se obratio prije 5 godina. To znači doživio sam živog Boga, dogodila se ljubav. Sad nakon 5 godina polako stasam. Prva godina je bila najteža. Riješiti se starog odijela čovjeka, starog čovjeka odbaciti, to je jako bolan proces. I sad nakon 5 godina tek hvatam ono konce u nekakvu, ajmo reći, stabilnost, a za nju se i dalje mora boriti. Svijet je jak, nudi svašta, kušnje su svugdje. Obraćenje je trenutak, a postići nekakvu svetost duše je dugačak proces. I svi smo slabi na sve te podražaje koje su oko nas, ali evo sad nakon 5 godina sam nekako postajem zadovoljan s onim što ja dajem nazad. Jer nije vjera jednosmjerno, Bože, daj. Ne, to je dvosmjerno, to je ljubav. Volio bi citirati Isusa, kaže, ostanite u meni, ostanite u mojim zapovjedima i ostat ćete u mojoj ljubavi. Znači, mi moramo dati svoje za tu ljubav. Tako da, evo, tek sad postajem onako malo zadovoljan kako se to između nas dvojice dešava. Vi ste došli svjedočiti nama, ali evo imam i ja potrebu svjedočiti vama. Prije više godina ništa mi u životu nije išlo. Patila sam zbog posljedica zlostavljanja, propalog braka. Posla sam imala, ali ne i novaca. Do tada sam bila tradicionalna vjernica, onda sam zavapila Bogu da mi pokaže put. I jednu noć mi je Isus došao u san i pokazao mi. I sve je krenulo točno onako kako je rekao. Moram priznati da je bilo predivno. No sjeme koje je bio posijao nije bilo duboko i ja sam pala na ispitu. Bogu hvala. Bravo. Kao i svi. Kad je prestao dijeliti Bog vode. Kao i svi. Ja sam onda... Kao i svi, da. Moje iskustvo je bilo tako da sam ja bila uvjerena kad to dobiješ da će ti u životu biti samo dobro. Da će ti Bog srediti život i da ti nemaš što posebno raditi. Smatram baš da je to ono proces koji je neizbježan. Da ti ono, super ste nazvali bomboni koje dobijamo, svi dobijamo u početku bombone, kažem u početku obraćenja. Prekrasna su duhovna iskustva koja se događaju, pogotovo u prvoj godini obraćenja, ali onda Gospodin polako prima za ruke i kaže ajde idemo hodat lagano. Onda pušta te ruke i čovjek opet pada i opet mora sam naučiti hodati. Da su to procesi i da je to neminovno, suša, pustinja, nema nikakvih više tih unutra
tih nekakvih unutarnjih takvih i zadovoljstava. I onda čovjek ono počinje tražiti Boga, počinje razumno, pravedno živjeti i biti svjestan i ono kaže blago onima koji ga ne vide. Jel? Jednostavno nemaš ga više toliko blizu, ali živiš sa onim što si skupio tih prvih godinu dana i čekaš opet da se to pojavi. Jel? Tako da to je normalno. Ja mislim da je to normalno i da će naš put biti sa Bogom uvijek jedna ogromna avantura. I kada nestanu evo, ti nekakvih takvih slatkiša i tih stvari, opet tu je to naše pravo iskušenje da ostanemo u tome vjerni, da ostanemo vjerni kada, kada ga ne vidimo, biti svjesni da je uvijek tu negdje i to će biti naša pobjeda. To će biti i moja pobjeda jer lako je biti zaljubljen i biti vjeran. Pa to je i kao iskustvo braka. Evo tu dovodimo jednu cijelu opet novu temu. Zašto je danas toliko rastava? Zašto se toliko ljudi rastavljaju? Zašto to odlaze? Zato što brak traje dok traje zaljubljenost. Aha, više nema zaljubljenosti, nisam vjeran i nisam vjerna. Dolazi do rastave braka, dolazi... Znači, ne znamo biti ono u... živjeti nekako razumom, nego samo živimo osjećajima, euforijama, emocijama. Moramo se ponovno naučiti živjeti, ponovo trpiti, žrtvovati. Čovjek je danas postao prekomotan i izbjegava trpljenje u svakom smislu. Evo, tako mislim, ta neka slična analogija o ljubavi s Bogom je i sa čovjekom koji ti je najbliži. Da izbjegava kompromis. Izbjegava, da, to je to. A Bog oduzima osjećaje. Ne želi da, mislim, nije smisao da, lako je biti s nekim kad ga gledaš kod tele, ono, zaljubljeno u šarena vrata i biti tako, to bi bilo super, ali to nije realnost. Realnost je umreti za nekog, realnost je nekome služiti, to je realnost, tako da, to je brak, to je brak, to je, tako trebalo bi i brak objašnjavati. Masa i mladih, evo samo što, masa mladih govori, a joj, nisam zaljubljena, nisam zaljubljen, više nisam. Naravno da mora postati to nekakva i sviđanje, nekakva kemija, ta početna i sve. Ali ja bih rekao čak, nisi jako zaljubljen. Hvala Bogu, lakše vidiš. Ne vidiš kad si zaljubljen. Znači, zaljubljenost je jedan osjećaj koji će proći sutra, preko sutra i što onda. Bolje da se ljudi nekako nađu po temeljnim pitanjima, po vrijednostima, po smjerovima u kojima idu, nego samo eto vođeni nekakvom euforičnom emocijom. Da. Jeste li vi imali iskustvo kada ste padali? Potpuno, da, naravno. I moram biti uvijek revan, moram biti uvijek u molitvi i moram biti uvijek u sakramentalnom životu, jak da ne bi pao. Jer neminovno je da malo posustanem od svojih tih, od svojeg tog ritma koji imam samog mog molitvenog života i vjere, da bi pao vrlo lako. Ranjen sam i debelo od prošlog života da bi ostao sam ja, Konan, ja, Tarzan, nema šanse. Ja moram biti u osobnoj molitvi, u misama, u sakramentalnom životu, u ispovjedi. Tu moram biti čvrst, revan. I onda nema problema s padovima. Prepoznajem kada dolaze, prepoznajem kako se pojavljuju i puno je lakše. Tvoja žeđ je neutažena, dok i zadnja duša bude lutala. Tvoje rane sjaje poput bisera, u njima je ljubav pobjeda. Dok na križu goriš kao buhtinja, odsjet tvoj mi srce ispunja. Ljubav koju za me goriš ti, i ja želim
za svog brata gorjeti.